Dobar dan vam želim, eto nas u još jednoj emisiji Lokalno. Vjerujem da jedva čekate vidjeti koje smo goste pripremili za danas i o kojim ćemo temama razgovarati. Sigurna sam da će vam biti lijepo s nama punih 50 minuta. Stoga još jednom, dobro mi došli. No, prije nego vidimo i čujemo goste koje smo pozvali, idemo saznati kako nas vrijeme čeka. Ono što vas sigurno jako veseli, dragi gledatelji, je vikend i noć muzeja. Neću reći da možda baš 100% vas, ali nakon razgovora u našem studiju sigurna sam da će barem Virovitičani pohitati u naš novo otvoreni gradski muzej. Već smo pričali o tome i to naravno s mojim stalnom gošćom kada govorimo o gradskom muzeju. To je ravnateljica gospođa Mihajla Kule. Dobar dan, dobro mi došli. A s nama je danas i stručni suradnik za marketing i promidžbu ovog spomenutog muzeja u Virovitici, gospodin Ivan Borbaš. Po prvi put želim vam dobar dan ovdje. Hvala lijepo, dobar dan i vama. Evo, dobro nam se osjećajte jer znam da se Mihajla već od prije ovako dobro osjeća s nama. Okay. Puno toga ste pripremili, ali ne mogu vas ne pitati s obzirom da evo nedavno smo se našli u istom ovom studiju pričajući o velikom i spektakularnom otvorenju obnovljenog gradskog muzeja Virovitica. Krenulo je, bile smo uzbuđene i vi i ja prilikom razgovora tijekom otvorenja, a evo danas kad su se stvari malo slegle, jeste li zadovoljni, koliko je posjetitelja, jesu li Virovitičani zadovoljni, sve nas zanima. Puno pitanja, da. Bile smo tu neposredno prije otvorenja, a sada smo u situaciji da smo mjesec i pol poslije otvorenja, opet zajedno, pa možemo iznijeti prve dojmove. Moram priznati da smo mi izuzetno zadovoljni. Ne samo obnovljenim dvorcem, ne samo Gradskim muzeom Virovitica koji je ušao u sve prostore dvorca Pejačević, nego naravno i reakcijom svih naših posjetitelja. I ovaj put moram reći, pitali ste me jesu li Virovitičani zadovoljni. Mislim da su Virovitičani zadovoljni, to je prvo, ali mi je jako drago da mogu reći da su i svi vanjski gosti zadovoljni. Znači, Gradski muzej Virovitica je, mogla bih reći, prvi puta u situaciji da, pogotovo tijekom vikenda, prima goste iz drugih gradova, iz drugih regija Hrvatske, iz drugih sredina koji namjenski dolaze vidjeti naš novi stalni postav i taj prekrasan dvorac koji se nalazi u središtu našeg grada. Dobro, dakle, nakon ovog zadovoljstva, rad i samo rad, baš se nekako poklopilo da ubrzo nakon otvorenja i kreće noć muzeja. Evo, čisto možda malo oko cijena ulaznica kad nije noć muzeja, jer da. Znamo da je tijekom noći muzeja. Noć muzeja znači sve, ulazi slobodan da. Za sve posjetitelje. Cijena ulaznica je više nego prihvatljiva, znači 40 kuna za odrasle, 25 kuna za učenike, umirovljenike, studente.
Naravno, dajemo popuste za grupe, znači za učenike, to je nekakvih 15 kuna, a za odrasle je 20 kuna i 70 kuna je obiteljska ulaznica, znači koja uključuje dvije odrasle osobe i za razliku od drugih muzeja, znači nije samo dvoje djece, nego može biti troje, četvero. Natalitetna, da, natalitetna politika. Uh-huh. Odlično. Dakle, i u muzeju svaka čast. Idemo sad na ovaj događaj zbog kojega smo vas pozvali ovdje u studio. Dakle, Noć muzeja u Virovitici. Evo ga, mogu se pohvaliti, uh-huh. možemo se zajedno pohvaliti, a i svi djelatnici muzeja, da smo Noć muzeja u Virovitici prvi put organizirali 2008. godine. I od onda smo konstantno svake godine pratili aktivnosti Hrvatskog muzejskog društva i Gradski muzej Virovitice sa svojim programima sudjelovao u Noći muzeja sve do 2017. godine kada smo morali napraviti pauzu upravo zbog obnove dvorca Peačević. Izuzetno smo zadovoljni da u ovih naših prvih mjesec dana početaka smo mogli prijaviti opet sudjelovanje na Noći muzeja. Dakle, sudjelujemo u programu Hrvatskog muzejskog društva i ove godine je tematski određena Noć muzeja, a to su velike obljetnice hrvatskih muzeja. S obzirom da Gradski muzej Virovitica nema ove godine nekakvu okruglu obljetnicu, mi smo se dosjetili i povukli paralelu sa temom, zato što je dvorac kojeg baš gledam tu iza vas, ima obljetnicu početka gradnje. Znači, 1800. je počela gradnja dvorca Peačević, a s obzirom da je 2020. možemo napraviti jednu okruglu obljetnicu pa posvetiti program na neki način upravo toj tematski određenoj Noći muzeja. Zato smo program koncipirali oko svih tema vezanih uz dvorac ili uz obitelj koja ga je gradila, to je obitelj Peačević, to svi znamo. S programom počinjemo u 6 navečer, 31. siječnja, kada je u cijeloj Hrvatskoj Noć muzeja i završavamo u 1 poslije ponoći, jer uvijek je to vrijeme. Mislim da su se već svi vaši gledatelji, a i naši posjetitelji, navikli zapravo na takav raspored radnog vremena za tu noć. Program, to je dakle u svim muzejima u Hrvatskoj? Svagdje u Hrvatskoj. Baš sam negdje prije čula u nekakvom, pa mogla bih reći ovako usputnom razgovoru, opet radiš tu Noć muzeja, jer mora baš biti sad kad je zima u siječnju. Da, mora, zato što to nije odluka na razini Gradskog muzeja Virovitica, nego stvarno na razini Hrvatskog muzejskog društva, što mislim da i više nije tako tajnovito, zato što evo ga unazad zadnjih par dana vidim i na svim programima po televizijama da se promovira ta Noć muzeja. Znači, tako, ne samo da ju promovira Hrvatsko muzejsko društvo, nego cijela muzejska zajednica, jer ju svi radimo. Znači, to je nekakav uobičajen događaj uvijek zadnji petak u siječnju. Uh-huh. Tako da, mislim, to je nekakav termin na koji smo manje više već i navikli. Ali evo, ja sam sretna da opet sudjelujemo u Noći muzeja, pa je naš program koncipiran, vraćam se na onaj tematska obilježja, tako da će naši posjetitelji od 6 sati na večer do 1 poslije ponoći moći razgledati naš novi stalni postav. Znači, to je iznimna situacija s obzirom na upravo ovo što je Ivan sad rekao, a to su te cijene ulaznica. Za Noć muzeja sve je besplatno, cijeli naš postav je besplatan, a kao što se sjećate, nudimo dva stalna postava, to su Drveno doba u Virovitici. Drveno doba se otvorilo u Virovitici, predstavljamo ga kao tematski stalni postav i drugi manji postav koji se tiče povijesti grada i dvorca, gdje se bavimo zapravo prošlosti Virovitice sve do, pa recimo, nekakve sredine 20. stoljeća. Znači, od 6 do 1 novi stalni postav, dođite, pogledajte, poigrajte se sa svim interaktivnim modulima, uživajte, posvetite pažnju nečemu što još niste stigli i zapravo budite naši posjetitelji i uživajte u druženju s nama. Nakon toga, odnosno tijekom cijele večeri, imamo jednu novinu koju su organizirale naše mlade kolegice, na koje sam jako ponosna, jer evo ga, u cijeloj ovoj provedbi projekta i naš kolektiv se jako pomladio, a vjerujte, mislim, znam, jer sam evo i sad vidjela koliko kod vas ima mladih ljudi, to je jako ugodna situacija. Dakle, nekako dio svog posla, dio svoje struke,
zapravo do kraja ostvariti i podići na neku višu razinu, odnosno unaprijediti sa tim mladim ljudima, sa njihovim idejama, nekako njih savjetovati, njih voditi kroz posao, a opet oni ti vraćaju to da evo ga osmisla jedan dio programa koji je meni izuzetno zanimljiv i na neki način fantastičan, jer to još nismo imali ni u gradu, ja mislim, a u muzeju 100%, a to je Escape Room. Znači, imamo zadatak vezan u salon Pejačević, unutar našeg stalnog postava, gdje će tri ekipe koje smo jučer definirali biti u tom prostoru i morati naći određeni ključ za izlazak iz tog prostora prema svim mogućim hintovima koje su naše kolegice osmislile i koje će im pomoći da pronađu put van samog salona. Morat će neko predznanje postojati ili se sve to može na brzinu u muzeju naučiti? Moraju imati predznanje o Pejačevićima, ali se dosta toga veže na izloške koje su postavljeni u toj prostoriji. Znači, Escape Room se odvija u tri termina, ako se dobro sjećam, s obzirom da je to mali broj ljudi, odnosno to su ekipa od 4 člana koje mogu sudjelovati. Prvi je u 6:30, odnosno 18:30, drugi je u 19:30, a treći u 21:30. Jučer smo definirali ekipe, imali smo vrlo osmišljen način prijave koji je vodio kolega Borba zajedno sa mladom kustosicom Nikolinom Hečimović, koju ću vam isto jednom poslati u emisiju. Znači, ekipe su formirane, nema više šanse da se neko od naših gledatelja prijavi. To je ekskluziva. Nema veze, na godinu ćemo opet imati noć. Ili možda je tijekom godine vezano, znate, uz neku drugu prostoriju, odnosno neku drugu temu. Ove su sad te obljetnice, pa smo vezali uz obitelj Pejačević, odnosno njihov salon u stalnom postavu. A da, upravo to što rekla ravnateljica, pošto su jučer posjetitelji potencijalni pokazali veliki interes za taj escape room, ideja je možda da to stavimo u našu ponudu, znači da jedan dan u mjesecu ovoga bude escape room, ali recimo da se sad ne držimo samo Pejačevića, nego da pa na jedan drugi način ljudi upoznaju i dožive naš muzej. Naravno, uz nekakve nagrade na kraju, ukoliko da, svakako. Ili je sama nagrada uopće izlazak iz nagrade će biti, sobe. Znači, simbolične, ali ne znam, suveniri Gradskog muzeja Virovitica. Dobro, i svakako će dobiti nagradu za sudjelovanje i zapravo one koji najbolje riješe će dobiti najbolju simboličnu nagradu. Dobro, pitanja zapravo nisu teška ili doista treba malo sjesti? Pa to sad sigurno neću otkriti, sam nek se oni pripreme. Dobro. Da, ali moraju imati predznanje, to ste dobro primijetili, o obitelji Pejačević i o dvorcu Pejačević kao takvom. Drugi dio programa, i dalje se igramo, zapravo je ovo nekako zaigrana noć muzeja, moglo bih tako reći, je pub quiz, koji je isto tematski određen, znači ovo je recimo revijalno izdanje pub quiza koje smo dogovorili sa platformom pub quizaša u Virovitici. Kao što znate, postoji ta platforma već dugi niz godina. 3 godine. Da, i organiziraju se, evo to je Ivan je i sudjeluje, ja ne sudjelujem, pa ne znam možda ove nekakve detalje. No, međutim, evo, bit će kod nas pub quiz, isto je tematski određen, vezan opet uz dvorac, uz obitelj i ovaj put i uz Gradski muzej Virovitica kao sadržaj tog dvorca. I treća stvar koju smo napravili je koncert Damira Kukuruzovića i benda Django Group. To je jedan jazz koncert koji možete pogledati na YouTube. Ja sam se oduševila, nudi jednu tako dobru, toplu, pa mogla bih reći glazbenu vibraciju, doslovce, i malo te ponese, tako da ostajemo u skladu s onim što smo i prije radili. Uvijek smo za Noć muzeja radili nekakav koncert, ovisno o situaciji koja je bila. Koliko očekujete posjetitelja? Znam da su mnogi ovako susreti u gradu bili, ne idem još u muzej, još se plaća ulaz, ali kad bude Noć muzeja doći ću. Dakle, ne znam, baš mogu li pitati očekuje li se navala. Spremni ste za... Yes. Pa vjerojatno da. Ovoga. Ne znam, i za Svetog Nikolu smo isto imali besplatan ulaz u muzej gdje je bilo po našoj procjeni 700 plus ljudi. Ali interesantno što u toj gužvi ljudi razgledaju muzej, ne mogu ga doživjeti u potpunosti i onda ih to zainteresira. Imamo jako puno ljudi koji su, znači, dolaze poslije individualno, dolaze s obitelji u miru pogledati naš stalni, odnosno naše stalne postave.
Koliko si zapravo čovjek mora dati vremena za dolazak u muzej da bi doista onako kako treba pogledao sve što nudite? Jer mi samo kad pričamo o tome imam oči da nam treba 2-3 sata emisije da nam Mihajla ovako riječito sve može prezentirati što se unutra nalazi. Da, unutar dokumenta koji smo pripremali prije stalnog postava je planirano vrijeme obilaska. Ako idete gledati sve znači oba postava koja sam navela, nekako planirano vrijeme oko 2 sata. Ali to znači da su idealni uvjeti. Znači da nema gužve u muzeju, da ideš od izloška do izloška, da posvetiš svakome pažnju, da ideš od interaktivnog modula do interaktivnog modula, poslušaš. Imamo dosta tih modula koje zahtijevaju sami za sebe vrijeme. Ako idete gledati postav Povijest dvorca i grada, recimo da za njega je dovoljno nekakvih pola sata 45 minuta. Ako idete gledati postav Drveno doba, on vam oduzima nekakvih sat do sat i pol. Znači, stvarno imate šta pogledati, možete jako lijepo i kvalitetno provesti vrijeme u dvorcu, odnosno u muzeju. Ono što sam ja htjela reći, nadovezati se na ovo prethodno pitanje, meni su zanimljivi pokazatelji za 12. mjesec. Sam jučer baš definirala tablicu posjećenosti za Muzejski dokumentacijski centar i uz nekakvu našu procjenu od 5.12. do kraja 12. mjeseca prošle godine bilo je oko 2300 posjetitelja. To je izuzetno puno s obzirom na dosadašnje iskustvo u Gradskom muzeju Virovitica, a i s obzirom na sve muzeje ovog našeg tipa, to je zavičajni muzej, gdje stvarno nemaš takav rezultat na razini jednog mjeseca. Tako da ja za Noć muzeja očekujem veliku navalu, stoga smo definirali i određeni sporazum sa Visokom školom u menadžmentu informatici iz Virovitice, koja nam ustupa, recimo to tako, svoje studente kao volontere koji će zajedno s nama dežurati, jer nama je to rad na večer, nije to nama nikakva zabava, naravno, iako uživamo u njoj, znači oni će kao volonteri biti uz nas, a njima je nekakav benefit da im to ulazi u stručnu praksu. Koja postava po vama je nekako najviše posjećena, odnosno za koju su građani najviše zainteresirani? Pa ja bih rekla Drveno doba. Drveno doba, ali to opet ovisi o godinama, znači kako ima puno te multimedije, znači klinci se oduševe maketom grada Virovitice. Mislim, stvarno za svakog ima po nešto, nije floskula od 7 do 77. 97, znači, danas od 107. 107. Tako, i samo bih htio, to smo zaboravili reći, znači kad smo pričali o Noći muzeja i o prvom mjesecu i da je hladno, znači nije više hladno, znači izbacite ono smrzavanje i debele jakne u muzeju, znači ugodno i topla jedna fina atmosferica. Znači slobodno, bez straha i neće biti zima. Da, dvorac napokon funkcionira u potpunosti. Topla atmosfera što zbog jazz koncerta koji smo najavili, što zbog grijanja koje imamo u muzeju. Imate li možda nekih... Što zbog nasmiješanih djelatnika. Bravo. Evo, shvatila sam zapravo da ukoliko trebamo pomoć, ukoliko bilo što ne razumijemo, u muzeju možemo se javiti ne samo vama, nego i volonterima koji će jedva čekati zapravo da ih se nešto pita. Upravo tako, znači svi djelatnici plus volonteri će imati akreditacije, znači nađete osobu na kojoj ima jednu malu, lijepu, zgodnu crnu akreditaciju gdje piše Gradski muzej Virovitica i ta osoba vas upućuje i daje vam pitanja na sve odgovore. Što se tiče pitanja o ovom kvizu kojeg ste također najavili, ona su već osmišljena. Da. Jeste li to vi osmislili? Ili ste sudionik kviza? Kao ne, nisam, ne bi bilo etično da ja sudjelujem u kvizu. Znači, pitanje su sastavili, pa mogu reći, svi djelatnici. Znači, svako iz svog nekakvog segmenta. Pitanja isto, naravno, da ne smijem reći kakva su, ali pitanja su tematska. Znači, možete neke odgovore spomenuti, pa naravno, da se malo pripreme naše gledanje. Četiri. Četiri pitanja. Odgovor na jedno pitanje je da imali četiri. Možda se pomogli svakako, ko zna, možda nekom pomogne ovo. Dobro, što smo još zaboravili reći? Ne znam. U sklopu muzeja nalazi se kafić. Da, kafić nalazi još se... u funkciji, još čekamo zapravo da on
pa bude iznajmljen i da zapravo sav prostor poprimi svoju funkciju. Nalazi se edukativna dvorana, odnosno prostor za edukaciju svih naših pa od predškolskih do ovih 97 školskih cjeloživotno obrazovanje grupa koje je bio u funkciji, znači stvarno prakticiramo pedagoške i sve druge radionice u njemu i on jako dobro funkcionira, evo to mogu istaći. Imamo dva prostora za povremene izložbe, u velikoj dvorani je i dalje postavljena dokumentarna izložba o obnovi dvorca, a u maloj dvorani smo jučer imali prigodno obilježavanje dana sjećanja na žrtve holokausta u suradnji sa gimnazijom Petra Preradovića Virovitica i katoličkom gimnazijom. Htjela sam spomenuti i suvenirnicu koja se također nalazi u sklopu muzeja. Kad govorimo da je noć muzeja besplatno, ne možemo to reći za suvenirnicu. Ne. Naravno da ne. Znači, suvenirnica radi od 18:01. Znači, pa možda ne bi bilo zgodno kad ste već dobili besplatan ulaz da neku malu, neka, mali suvenirčić. I napokon Virovitica ima suvenir, znači ne samo u suvenirnici ne prodaju suveniri gradskog muzeja, znači nego i grada Virovitice, tako da nema. To sam htjela pitati, što se zapravo može tamo kupiti, čisto evo doista kad dolaze gosti? Znači, suveniri vezani uz grad i suveniri vezani znači uz stalni postav, uz gradski muzej. Ovoga, mislim da gotovo na dnevnoj bazi se asortiman proširuje. Znači, kad nemate ideju za nekakav poklončić ili idete negdje van Virovitice, slobodno u suvenirnicu i voljenu osobu. Ima od prehrambenih proizvoda OPG-ova lokalnih, da, ne, meda, do nekakvih naših knjiga, kataloga, šalica, podmetača, olovaka, znači svega ima. Imamo dobro, čak i kuharicu gospođe Sanje Mijac, koja mi je jako draga osoba, pa evo malo ju reklamiramo. Također nam je bila gošća ovdje, znamo. Da, evo ga, znači njena kuharica kod nas u suvenirnici, jedan jako lijepi proizvod, ali i svi naši proizvodi. Dobro, ono, imam ja još nešto recite za reći. Evo, zamolit ću samo vaše gledatelje, naravno pozvat ću ih na Noć muzeja, ali prije svega ću ih zamoliti da shvate da taj dan Gradski muzej Virovitica ne radi u svom uobičajenom radnom vremenu za posjetitelje, znači od 9 ujutro do 19 na večer, nego ćemo u tom vremenu pripremiti, one zadnje pripreme ćemo obaviti, a otvoreni smo za posjetitelje još jedan put od 18 do 1 poslije ponoći. Što vam reći, nego želim vam navalu, želim da sve dobro prođe i naravno vidimo se u petak u cijelom tom radnom vremenu. Hvala što ste bili moji gosti. Hvala vama. Uvijek volim najaviti rubriku Kreativno jer mnogi kreativci jedva čekaju čuti da se upravo ta rubrika najavljuje i počinjete stvarati čim krenemo. Stoga 3-4 sad Kreativno. Dobar dan svima. Evo ja sam baka Ivka Mađarova Kladarov iz udruge Čuvari iz kulturne baštine Kladare. Čuvamo našu izvornu kulturnu baštinu, znači od starih namještaja, alata, predmeta i sve, a zajedno eto, čuvamo i stare radove. Negdje su naše bake sedele kod peći i štrikale su. I nama su štrikale šale, kape, rukavice i nas su zajedno učile. Mi smo sve to morale znati. Mama je meni rekla, nisam imala ni 15 godina. Komu budeš uzor ako ne budeš znala šivati, našivavati, štrikati, ekljati i ruže delati, to sve moraš prije nek se budu dala, moraš sve znati delati. Tako da je moja sestra i moja mama, mene su to sve učile i evo, hvala dragom Bogu, ja to moram sada prenašati na druge i volim delati i koja god ide k meni, ja joj pokažem ili dok imamo radionice, umrežavanje seoskih žena. Evo, ja sad već štrikam, znači očice su napravljene i sad štrikam jedan mali šal. Nije problem, sad očice ja učim kako se delaju, ne znam svaka očice delati na. A ja sad imam već započeto, tako da ja samo pokažem kako se štrika. Jer dok se očice delaju, malo duže treba vremena da bi nekomu pokazao
jer neko koji bi se naučio delati, dosti vremena mu treba, ali štrikati ne. Štrikanje ide super. Jedno pravo, jedno krivo, ako neke mustre neko hoće, onda se delaju mustre. Ja znam jako puno, jer sam puno štrikala dok sam bila mlada, imala sam 4 dece, neke trebalo nekomu majica, vesta, kapa ili šal. Ili sam štrikala i znači brisače za noge ispred vrat od stari krp. Sada, evo, tkem na nared, onda tak ispanu ti otirači i to kaj vele, ali ja velim brisače za noge. Ali ja sam, nismo znala i štrikati od stari krp. Morale smo sve znati, ako nam neke živote trebalo bude, a ne bomo imale zake kupiti, veli mama, ne bude ti teško, jer bi znala sve si napraviti. Tako evo, znači to je štrikanje koje se stvarno moralo znati. I dok sam se ja prije nek sam se udala, sam sebi sve naštrikala kad mi trebalo i vestu, družima i šala. Kape nismo štikale za sebe, nego za muške, jer kape su, žene nisu nosile kape. Štrikane to sad, evo, o moderno vrijeme. Sve više ispane da je nekomu više zima, pa onda kape na glavu, šale na glavu, a negdje je bio snijeg po metar visok dok smo razgrnjale i prtil nam je moj japa dok smo išle u školu. A nije nam bilo nigda zima, bilo nam je super. Smo se i sankale i grudale, ali i šale i sve smo to morali nakim. To je jednostavno, dok nekoga vučim, onda ga prvo naučim da napravi očice, ali mora na brzo odmah drugi dan dojiti da ponovi, pa opet dojiti drugi dan i tak. Dok se ne nauči delati očice, onda mora štrikati se. Jedna pravo, jedna krivo, mustre se zna, njih malo duže treba, znači mi koji znamo štrikati, mi brzo napravimo i mustre, ali onda nakon tijov mustri nam prekrasno nam zgleda, onda si idemo i veste dela, da napravimo futice na vestama i tak. Evo, to je, negdje je vune isto bilo su jednako koji koncovi i mirke. I našivavale smo jako puno, imam ja sad puno na, kaj bi mogla našivavati svaki dan, ali vid baš neke ne služi, ali opet ja se primim i našivavam. Evo, znači to je sada štrikanje. Sad pokažem kako se heklja. I sami, evo, koji sada vidi kako to jako lijepo izgleda, znači to su boje koje meni se sviđaju, a neko drugi more neke druga, a ovo je hekljanje, evo. To se hekljava, to je, evo, mustice koje se hekljaju, isto na taj način koji kaj se štrika mora se i hekljati. Njema, tu se ne na jednu samo, ovo ide na dve iglice, na četiri, na pet ili na tri. Na dve. Znači, s dve iglice i s pet se štrika. I s dve more se isto ono kad ima špagu, dok se štrika iz oči. Pokažem kak se heklja. Znači, zaveže se ovako prvi taj mali čvor. I sad se ide dalje. Sad se mora dobro paziti da se ne bude. Mora se navek zavezati da se ne rasplete. Evo, tu ide sad tako. Jednom iglicom. To se zove knajgin. Imamo i svaki svoj nareček koji zovemo i drugi krajevi. Krajevima se i heklja i našivava, i štrika, i šiva, svaki ima svoj nadimak. Nećemo, evo, to se sad započelo, tu moraš, ako se dela cijela vesta, ideš na širinu koliko i ja. Tu sad, evo, počne na teplje se, pa se onda tu, i onda se ide i kroz dva, Opet se natekne, ide se u drugu futicu, i tu isto, kroz dva, samo na opalo, to se često događa. Onda se zna i spojiti jedan dio. Idemo
redom. Znači svaki ovaj venček kojega smo napravili, ovu očicu, idemo dva, pa kroz dva, pa se opet natekne, pa opet. To je jedna velika uživancija i radost dok ti neke znaš delati, pa onda pokaživaš svoj dek. Mi smo morale znati i raniti krave i dojiti i sve se je negdje delalo u polju s plugima, pluge koje su vlekle, krave, konji, pa smo onda išle i gnjoja pometat, pa smo saditi morale, imale smo frtune ispred sebe, pa smo sadile kukuruzu, krumpera, ali sve ručno, znači ništa se nije delalo s traktorima jer joj nije ni bilo. Tako da smo mi svaki put dok smo nekaj delali smo zbadale, mi smo bile mlade, baš nam se dalo nositi gnjoja i pometati štavnoga kampede kukuruza ili krumpera, onda je mama rekla navik cure delati, imala sam kolegicu koja je s menom to sve štela delati i ja s njom. Onda je mama rekla, cure, vi se mislite davati uzor nekom u biti. Kako uzor ako niš ne znate ručnog rada delati? Tako evo, to je sada to. Ko je zna hekati očice delati, dalje nije problem. Ustrene su nikakve probleme jer ima šemu ispred sebe i onda zote šeme broji se samo kaj se dela i to je. Mislim, ne mre se sad sve pokazati kaj ja sve znam delati, jer to bi bilo beskonačno. Jer ako se ti nekaj naučiš delati, onda ti to više dalje nije teško. Ono se nije opalo. To se rijetko događa, ali opane očica, ali onda ju mora se jako dobro paziti ili dok se štrika. Ako očica opane i ako, ti nju, ako se odmah ne uvidi, dok dojde se jedno 3-4 prsta na visinu, imaš rupu, pa onda sve paraš nazad. Evo, to je hekljane, znači na rupice. To je tako. Eto. Uvijek volim reći da imamo vrlo zanimljive goste i zanimljive teme u emisiji Lokalno, tako je to naravno i danas. Saznali smo sve o noći muzeja u Virovitici i vjerujem da ćete doista odvojiti svoje vrijeme i posjetiti gradski muzej. A sa mnom je višestruko nagrađivana mlada operna pjevačica iz glazbene škole Jan Blašimski. A evo, nedavno smo također prikazali u našem programu kako je to najbolja škola u Hrvatskoj. Naravno, to su stručnjaci odlučili, smo sami odlučili proglasiti tu školu najboljom školom. Stoga je evo učenica Gabriela Šipek, moja sljedeća gošća. Želim ti dobar dan, dobro mi došlo. Dobar dan. Četvrta godina gimnazije i četvrta godina glazbene škole. Nekako to kod tebe sve paralelno i lijepo ide. Kako je to uopće moguće upisati dvije škole u isto vrijeme? Postoje dvije mogućnosti upisati glazbenu gimnaziju. To je program u kojem učenici glazbene škole slušaju samo jedan dio predmeta u gimnaziji ili upisati dvije škole paralelno, što sam ja upisala, znači puni program gimnazije i puni program glazbene. Što to znači puni program? Cijeli dan biti u školi? Da, zapravo da. Znači da podne u jednoj gimnaziji i popodne u drugoj, odnosno u glazbenoj školi? Da, da. I to točno tim redom, do podne jedna, popodne glazbena? Da, da, da. Koja ti je draža? Pa ne možete me to pitati sad na televiziji. Ne. Kako ne mogu? Vidiš da pitam. Vjerujem, ipak ta malo glazbena s obzirom da se vidiš jednog dana kao opernu divu, je li tako? Pa tako, evo, to je stvarno s vremenom ovoga prevagnulo. Evo, osim što sam spomenula da je glazbena škola Jan Blašimski najbolja škola u Hrvatskoj, spomenula sam i to da doista učenici postižu izvanredne rezultate na razno raznim natjecanjima, pa tako si jedna od njih upravo ti. Što si sve osvojila u posljednje vrijeme? U posljednje vrijeme? Ove školske, to jest akademske godine, bila sam sa svojim kolegama, to jest kolegicama, na regionalnom natjecanju komornih sastava u Opatiji u organizaciji HDGPP-a, to jest Hrvatskog društva glazbenih i plesnih pedagoga.
Na tom smo natjecanju osvojile prvu nagradu, te smo se time plasirale na regionalno natjecanje koje se održavalo na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, gdje smo isto osvojile prvu nagradu. Tako da je stvarno to bilo jedno novo, lijepo iskustvo. Natjecala smo se u kategoriji trija, kao dva soprana i klavir. To su moje kolegice Julija Prevedan Sopran i Tena Labuhar kao klaviristica. A pripremala nas je uvijek uspješna profesorica Kristina Domović. Uh-huh. Puno radiš s profesoricom Domović i zapravo ona ti doista daje podršku na svakom tvom nastupu. Zašto si ti uopće odlučila biti operna pjevačica? Gdje si prvi put čula operu i operno pjevanje? Pa evo, ovom prilikom onda moram pohvaliti i zahvaliti svojem župniku, fra Ivanu Širokom. Ja sam inače iz Kloštra Podravskog, gdje sam zapravo ja krenula na zbor, dječji zbor, a on je poznat po uglazbljivanju psalama. Tako da sam ja počela pjevati psalme i tu se polako rodila ljubav prema i prema duhovnoj glazbi, ali i prema takvom načinu izražaja. Tako sam nakon nekog vremena upoznala i profesoricu Domović, došla na prijemni ispit i upisala glazbenu školu. Sve se zapravo, taj zadnji dio upisa u glazbenu, to se zapravo sve jako brzo zbilo i jednostavno sam bila u Virovitici. Dobro, dakle, rekla si, pjevala si psalme. Međutim, to nije bilo operno pjevanje, to je bilo uobičajeno pjevanje, da tako nazovemo ovo kojim se mi bavimo, svi nekakvi smrtnici. Pa recimo, ali također zahtijeva drukčiji način daha i jedan drukčiji način izražaja od onog svjetovnog. Zapravo, kad sam razmišljala pozvati te ovdje k sebi u emisiju, htjela sam malo demistificirati to operno pjevanje, jer evo, kod tvojih vršnjaka meni se čini da zapravo oni pojma nemaju na koji način se to pjeva i nekako bez da uđu uopće u problematiku i malo poslušaju što se sve tamo krije, kažu da to nije dobro. Jesi li se susrela zapravo s takvim komentarima, evo već sad kroz 4 godine koliko pjevaš? Naravno da jesam, to je zapravo svakodnevica, ali nakon nekog vremena dok ljudi ipak steknu nekakav dojam o vama, nema tu više ono otvoreno kao ne sviđa mi se to čime se ti baviš, nego jednostavno ne želim biti dio toga. To operno pjevanje zapravo je bel canto pjevanje, gdje je zapravo ton nošen na dahu. A da bismo dah mogli pokrenuti, potreban je dobar rad dijafragme, s čime zapravo mnogi nisu upoznati, te je potrebno osluškivati rezonanciju vlastite glave. Čovjek kad pjeva još mora i osluškivati nešto u glavi, to se meni čini jako teško, ali kad je bila tvoja profesorica Kristina Domović ovdje kod nas u studiju, rekla je da zapravo to nije teško, da je lakše pjevati operno nego ovo što je nekako meni jako teško shvatiti, pa te molim da ti to ponovno nama objasniš. Dakle, da bismo svi to mogli, samo da želimo, jel tako? Recimo, teško je shvatiti tehniku, ali dok se shvati tehnika, onda je lakše pjevati, jer ton prirodno izlazi van, nije guran, niti direktno zamišljamo da ga radimo na glasnicama, nego je dah taj koji pokreće sve. Pjevanje iz daha, dobro. Danas smo nešto naučili, sigurna sam da su naši gledatelji sretni i zadovoljni. Ono što je zapravo specifično kod tebe i kod tvojih nastupa je energija koju uspiješ prenijeti do publike i doista sve ono što pjesmom želiš reći dopire do onih koji te slušaju. To nema nikakve veze s dahom. Tako se čovjek rodi ili te i to može naučiti tvoja profesorica? Pa profesorice mogu naučiti mnogo toga svoje učenike.
ali ipak jednu dozu toga svega svatko od nas nosi i to drukčije. Zapravo zadatak nas pjevača je i iznjedriti to djelo onako kako je to zapravo onaj ko je to napisao i zamislio, ili onako kako mi to sebi percipiramo. Tako da zapravo puka tehnika ne vrijedi ništa ako čovjek ne nosi u sebi ono što mu je potrebno da se približi publici i da publika to osjeti. Ne samo da vidi tehniku i da vidi neki uspjeh. Jer onda bi umjetnost i pjevanje bila svrha sama sebi, a to zapravo nije. Uh-huh. Ti oduvijek voliš nastupati, još kad si bila mala djevojčica, zapravo si pronašla svoje mjesto negdje ispred publike. Kad se prvi put dogodio taj klik da jednostavno počneš uživati u svom nastupu i stvarno moći prezentirati ono što osjećaš, jer znamo da na početku uvijek vlada nekakva trema, pa onda svi izvođači jedva čekaju da to završi i zaborave zapravo da je taj dio uživanja također jedna ključna komponenta. Pa evo, kao što ste rekli, to je bilo dosta rano. Ljubav prema samoj sceni rodila se već u vrtiću, dječjem vrtiću Maslačak u Đurđevcu, gdje sam zapravo upoznala scenu, nastupe, sve to. Evo, kao dijete, znate kako djeca reagiraju, sve vam dolazi prirodno, evo tako je meni to došlo. Ali ne odmah s pjevanjem, nego s glumom i pjevanjem u zboru. Evo, polako se to sve razvilo i u pjevanje. Ali gluma je moja prva ljubav. Ali to se zapravo u opernom pjevanju mora povezati. Tako i je. Zapravo je gluma sastavni dio opernog pjevanja. Kod tebe to onda nije problem. Je li to neki posebni sat kojega slušaš na opernom pjevanju? Dakle, odnos lica i teksta koji se izgovara prilikom nastupa? Pa to je zapravo svaki naš sat. Uh-huh. Jer si u svakom trenutku moramo posvijestiti cijeloga sebe i ono što, sve što se događa iznutra, a i ono kako to izgleda na van. Koje bi ti nastupe, sad već polako, puno ih ima, pa ja znam da će to biti zapravo jako teško pitanje, mogla izdvojiti kao neke nezaboravne koje bi svakako trebali negdje odguglati na YouTube-u pronaći? To je jako nezahvalno pitanje. To jest, jako nezahvalno je dati odgovor na to pitanje, jer je stvarno bilo prekrasnih nastupa, prekrasnih ljudi i suradnji. Jedna od njih svakako je bio festival Podravine i Podravlja u lipnju 2019. Svakako su bila i moji nastupi na koncertima pobjednika nakon nekih natjecanja, kao što je bilo to u Novom Sadu, također u lipnju 2019. Nastup na Framafestu u Sarajevu. Nastupi na večeri poezije Drage Britvića. Evo, to je bilo sad nedavno. Mm-hmm. Mogu reći da je stvarno odisalo jednom obiteljskom atmosferom i drago mi je da se tražilo mjesto više. Oni nastupi u glazbenoj školi, zapravo svaki nastup u kojem vas uspiju kolege glazbenici oduševiti na neki način svojom muzikalnošću, svojom potporom, i evo, to je zapravo ono što nas pokreće dalje. Evo, mi ovdje pratimo tvoj rad i ono što se svakako nakon svakog tvog nastupa može primijetiti, oduševljenje u tako jednoj mladoj osobi, u jednom malom tijelu, takva jedna energija i doista ono što sam rekla, možeš prenijeti do publike sve ono što si sama isplanirala prenijeti. Ti si malo prije rekla ono što je autor glazbe zapravo zamislio da se tom pjesmom kaže. I ti ovdje sad polako se pozdravljaš s ovom školom, odnosno ovim školama koje smo spomenuli. Hoće li tu biti nekih nastupa? Evo, da možemo vidjeti neki završni nastup Gabriele Šipek. Naravno.
Na kraju srednjoškolskog obrazovanja u glazbenoj školi svatko od maturanata ima svoj završni rad. Kod nas je to u obliku maturalnog koncerta, tako da će se koncerti maturanata održavati u lipnju 2020. Evo ovim putem pozivam sve gledatelje da poprate malo te neke datume i događaje, jer obećajem da će biti jako dobar svaki od njih. Vrijedi vidjeti, jer to je zapravo naš prvi nastup kao školovanog glazbenika. Uh-huh. Jesi li sad već isplanirala? Dobiješ li to onako sama sebi na volju što ćeš otpjevati, kako će to izgledati, ili to bude zadano od strane škole, odnosno tvoje profesorice? Jednim dijelom to je zadano, moramo zadovoljiti jedan dio programa, ali puno toga zapravo imamo i slobodno za odrediti. I da. Hoćeš li nam otkriti otprilike o čemu se radi? Ili neka to bude tajna za gledatelje? Pa reći ću da će biti starih majstora talijanske glazbe, bit će svakako Baha, Dvoržaka, drugih Slavena i evo, veselim se unaprijed. Čekaj, ti to zapravo meni govoriš da će cijeli jedan koncert biti samo tvoj ili će tu biti i ostali učenici škole? Taj će biti moj. Ovo je prava jedna poslastica, evo, mi se osjećamo pozvani, naravno s našom kamerom, a tebi ja želim doista da jednog dana postaneš prava operna diva, da se sjećaš da si nekad davno tamo gostovala u programu Plave televizije i da, evo, naš kraj promoviraš gdje god budeš nastupala. Hvala ti na gostovanju. Hvala vama. Moja gošća Gabriela Šipek rekla je kako dolazi iz malog podravskog mjesta, Kloštar Podravski, a u tom mjestu ostajemo i u rubrici Zabavno. Naime, slušamo i gledamo grupu Gorbonuk. Dunava.
Uz dobru glazbu pozdravljamo se za danas. Budite s nama i u četvrtak kad smo ponovno na rasporedu, a do tada ugodan ostanak i dalje uz program Plave televizije. Doviđenja!